U svojim kritikama za našu nagradnu igru možete opisati neki domaći ili strani film, a puno novih hrvatskih filmova prikazuje se na ovogodišnjim danima hrvatskog filma koje počinju danas i traju do nedjelje. Dani hrvatskog filma u svojem 24. izdanju, koje će biti otvoreno večeras u Zagrebačkom kinu Europa, doživjeli su pravu redefiniciju. Novi ljudi na vodećim mjestima odlučili su ostaviti iza sebe pomalo revijalan karakter prethodnih dana. U selekciji festivala se nalazi 73 filma, 6 još dodatno izvan konkurencije za koje smo mislili da se naprosto moraju pokazati gledateljima. Sve to raspodijeljeno je u 12 termina glavne konkurencije. Ono što će također biti zanimljivo je izuzetno bogati popratni program festivala koji će se u ovoj novoj koncepciji gdje nam je Kino Europa domaćin konkurencije, a Kino Tuškanac će biti zapravo mjesto na kojemu ćete moći vidjeti sve popratne programe. Promjene su brojne, no ono o čemu se najviše govorilo po medijima i filmaškim kuloarima jest oštra selekcija umjetničkog direktora Luketića. Filmova je bilo 300-tinjak komada. Ta brojka zapravo zvuči jako zastrašujuće i nije malen posao sve to pogledati, ali budući da je naša filmska scena osobita po nekim stvarima, nije to zapravo bila čista brojka od 300. Evo ja ću spomenuti nekakve dogodoštine iz života selektora, a to je prijavljivanje filmova koji su već bili prijavljeni nekoliko puta, zatim filmovi koji su imali možda krivu godinu, filmovi koji su nam stigli kao traileri, pa bi nam autori napisali, evo završit ćemo ako vam se sviđa, i plus jedna zgodna stvar isto po čemu su dani do sada bili osobiti, a to je da se cijelogodišnje produkcije određenih kuća prijavljuju, dakle uredno produkcijska kompanija prijavi 5, 6, 7 filmova i očekuje da prođe svih 5, 6 ili 7. Danima i njihovim organizatorima želimo puno uspjeha, a u budućim kokicama očekujte portrete nagrađenih autora. Svim sudionicima i organizatorima ovogodišnjih dana hrvatskog filma želimo puno uspjeha, a filmovima koje ćemo vidjeti dug životni ciklus.